Svečano je bilo u Palači Ružić u prostorijama Rotary kluba Rijeka Sveti Vit, gdje je uručena donacija u vrijednosti od 4000 eura prikupljena na donatorskoj večeri u prosincu. Dan poput ovog, kad imamo priliku pomoći nekom pojedinicu ili nekoj udruzi, u stvari daje smisao postojanju Rotary pokreta. Tako da smo mi danas posebno ponosni da smo mogli pomoći udruzi Drave i osim što smo pomogli i ovoga u ovom novčanom iznosu, s druge strane i osvijestili zajednicu o postojanju ovog problema. Zahvaljujemo svima u organizaciji ove humanitarne večere, odnosno Rotary klubu Rijeka Sveti Vid i svim sudionicima. U samom klubu su i liječnici koji se susreću s ovim problemom u svojoj praksi, a Sveti Vid nije samo zaštitnik Rijeke. Kako je Sveti Vid zaštitnik osoba sa epilepsijom, a ja dječji neurolog, znači da je osnovna ideja bila upravo to, da pomognemo djeci koji imaju epilepsiju. Tako smo i odlučili za udrugu Dravet sindrom, koja okuplja djecu sa izuzetno rijetkim oblikom epilepsije. Udruga će ove godine proslaviti 10. obljetnicu postojanja. Mi smo udruga koja broji ne toliko puno članova, zato što smo jako rijetke bolesti. Dakle, okupljamo djecu i roditelje oboljele od sindroma Dravet, ali isto tako i ostalih rijetkih kompleksnih epilepsija. Ona ima tu čitav niz pridruženih poteškoća, promjene ponašanja, autistično ponašanje, senzorički poteškoća, poremećaja hranjenja, poremećaja razvoja govora. Vrijedna donacija je tako došla u prave ruke. Kroz brojne aktivnosti koje imamo, ova donacija će nam zasigurno pomoći da nastavimo dalje i sa našim programom EPI prehrane, organizacijom konferencija i simpozija i najvažnije pružamo psihosocijalnu podršku našim članovima. No, tu nije kraj aktivnostima rotarijanaca. Prva sljedeća koja nam dolazi je humanitarni karnevalski bal koji će se održati u drugom mjestu 10.2.2024. i bit će nam veliko zadovoljstvo da vas pozovemo sve da se priključite tom balu. Kupovinom ulaznica za bal učinit ćete dobro djelo.